Hvala svima koji pratite ove naše podcaste i svima vama koji pomažete ovaj naš rad i ovu našu produkciju. Dre, prijatelji, prije mjesec i po dana, malo nešto više, gost u studiju je bio admiral Davor Domazet Lošo. Tada smo se o cijeloj ovoj situaciji oko koronavirusa, onako možda malo na marginama našeg razgovora, smo imali neke druge teme o kojima smo tada razgovarali, očešali. Međutim, kako je situacija eskalirala do jedne, kako bi rekli, razine da sve ovo skupa možemo nazvati pomalo luda kuća, pozvao sam admirala ponovo u studio da o svemu porazgovaramo, a osobito iz razloga jer mi je poslao svoj tekst koji će ovaj tjedan biti objavljen u Hrvatskom tjedniku, gdje je iznio cijeli niz potpuno novih informacija koje na cijelu ovu priču bacaju jedno malo drugačije svjetlo. Gospodine Domazet, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdrav svim gledateljima, podcast Velebit. Da. Pa ajmo mi ovako, najprije, događa li se nama, kad sve ovo vidimo što se zbiva, ne, ova jedna pomalo luda kuća, događa li se ovo nama jedan postepeni prijelaz u ono društvo kako je George Orwell još prije jedno 70 godina u svojoj knjizi Orwellova 1984. opisao? Da, ovo je vrijeme Orwella i njegovog velikog brata. Kako ovo napisati, inače je roman napisan 1948. godine, 1984. godina, i mi živimo njegova vremena, a ta su vremena tri parole koje je George Orwell ili pravim imenom Eric Blair rekao ovo, odnosno njegov veliki brat, da će doći vrijeme gdje će mir, mir je rat, robstvo je sloboda, a moć je neznanje. I u istinu, mi danas živimo vremena da je mir, a u biti rat. Svim na dalekovidnicama ili kratkovidnicama, još bolje rečeno, jer oni su za ispiranje mozaka, mediji, poglavito televizija, uvjerava nas da je rat. A mir, živimo kakav takav. Drugo, mi smo postali nekakvi laboratoriju, nekakvim zatvorenim, mi smo postavili laboratorijski eksperiment, odnosno gdje se koncentracijski logor od nas napravilo, bilo od stana ili svega redom, pa čak i cijele države. I konačno, uistinu je danas moć neznanje. Što manje znaš, to ti je bolje, što više ne znaš, to će ti bolje, jer preko medija samo nastupaju oni koji ne znaju baš mnogo, da ne kažem ništa, o onome o čemu govorim. A oni koji znaju, njima je zabranjeno, oni ne mogu doći, oni su pače čak i izopćeni. Da. Jer kad gledamo izvještaje po pojedinim zemljama, koliko je zaraženi, koliko je preminulih, koliko je ozdravilo i tako dalje, dolazimo do dojma kao da se ne radi u istoj bolesti, ne? Primjerice. U Švedskoj imamo registrirano 3.500 zaraženih, 110 preminulih. Dakle, isto se pojavio tamo u siječnju virus. Ne? U Švedskoj, u kojoj recimo godišnje umre 90.000 ljudi, 110 ljudi koji su umrli od ove bolesti, teško da se može smatrati indikativno za bilo što, prije svega, jer od tih 110, velika većina su ljudi od 80 do 90 godina, onda druga skupina su od 70 do 79. Slična situacija i sa Njemačkom, tamo imamo oko 58.000 zaraženih, 350 preminulih, Njemci rade testiranja 500.000 testova svaki tjedan. Dakle, najširi obuhvat tih testova, dakle njihova statistika je svakako najpreciznija i ona pokazuje da je tu smrtnost negde oko 0,7%. Kako onda shvatiti ove situacije koje se događaju u Italiji, gdje su brojke daleko stravičnije, u Španjolskoj, recimo i u Francuskoj se sada kriza pojavlja? Kako to staviti pod kontekst iste bolesti? Recimo? Evo, prvo morali bi gledateljima objasniti o čemu se to radi, odnosno nove informacije, onako kako ste vi, Marko, rekli, koju sam napisao u jednom svojom analizi, pa mi je i krenimo redom. Prvo je bila dvojba, je li to prirodno nastalo ili to iz laboratorija. Znam da sam u ovom prethodnom emisiji izgovorio, pa to je laboratorijski.
čak ste me i vi čudno pogledali. Međutim, evo činjenica, jer možemo samo tako govoriti, jer danas su činjenice uskraćene. Dakle, godina je 2015. 12. studenog. Nature, najprestižniji znanstveni časopis svijet. U njemu ne mogu objavljivati bilo tko koji ima neku akademsku titulu ispred svoga imena i prezimena, nego mogu objavljivati samo renomirani znanstvenici. Ko objavi Nature, to je elita svjetske znanosti. Ko je na naslovnici, to je elita svjetske znanosti. I u tom 12. odnosno točnije 9. studenoga objavljen je članak, rad, znanstveni rad, pod naslovom Klaster korona kod šišmiša sličan SARS-u pokazuje mogućnost pojave kod čovjeka. Dakle, ponavljam još jednom naslove. Klaster koronavirus kod šišmiša sličan SARS-u pokazuje mogućnost pojave kod čovjeka. Dakle, nedvojbeno da se radi o laboratorijsko uzgojenome to je prije 5 virusa. To je bilo točno 9. Znači, skupina znanstvenika. Gdje? Koji je u Americi. Uh-huh. U Americi ima ih 15. Da. 15. Među njim, sada ne nabrajam sve, je i Kinez. Kako izgleda taj njihov eksperiment? Mislim da je opisano. Evo sad ima, eksperiment je nastao ovako sljedeće. Ideja je, ta se pokrenula negdje 2003. kad se pojavio SARS, a SARS je koronavirus. Od SARS-a te godine u Kini se isto pojavio, je negdje oboljelo oko 9000 ljudi, nije bila velika smrtnost, negdje manje, mislim da negdje 16-17, na toga, odate se proširio još na 37 zemalja i on je 2006. proglašeno da je on zaustavljen, da ga nema više. Od tada je nekome, odnosno okultnoj oligarhiji, pala ideja na pamet da bi se mogao taj virus SARS-a napraviti neki laboratorijski virus koji će se sa koronavirusom ko šišmiša. Šta, spojiti? Spojiti, tako je. Spojiti se. Znači, uzet će se SARS, njegova baza, a onda će se znanstveni istraživanje laboratorijski ubaciti taj vršak, jer onaj vršak, od šišmiša. To je onda neki mutant virus. Tako je, to je mutant virus, točno. To je mutant virus da se on, i da se vidi kako će se on nakon toga ponašati. I zanimljivo je da su istodobno krenule jedna ekipa u Americi i jedna ekipa u Kini. I to je 2015. Evo, eksperiment. Da, to je 2000. Ne, to je eksperiment, je krenuo odmah nakon SARS-a ideja. Sad su oni radili, svijet nije dao. I očigledno je rađeno to, kao što vidimo, nekih 5, 6, 7, 8 godina. A ovo je rad koji se pojavio 15. Znači, prije nego što se rad pojavio, to je moralo biti prije napravljeno. Tako je. Dakle, dvije ekipe nakon 2003. kreću, jedna u Americi i jedna u Kini. I očigledno su došli do istog rezultata u isto vrijeme. To ništa nije novo u znanosti. To je znano kroz povijest da kad se u neko područje ide, da ima više ekipa, pa vrlo često se zna dogoditi da otprilike u istom vremenu otkriju jedni i drugi. Samo da se tu dopunim, čitao sam ovaj vaš rad, vi opisujete da su oni radili taj eksperiment na miševima. Točno. Sa tim virusom koji su napravili mutanti. Spike protein, dakle vršak od šišmiša ubacili, spojili sa SARS-om. I naravno, kao svaki eksperiment, mora se provjeriti. Provjeriti se ono što uvijek zahvalno, što oni rade, znanstvenici, to je laboratorijski miševi. I kada su oni taj mutant ubacili u zarazili miševe, a u miševe zarazili mlađe i starije, i gledali su učinak koji će biti od toga. Mlađi miševi su oboljeli na način da su gubili težinu.
A stariji miševi ne samo što su oboljeli, znači gubili težinu, nego je kod njih su neki i ugibali. Dakle, kod stariji se ugibali, mlađi miševi ne. Potom su napravili, dalje eksperimentirali i dali su određena cjepiva jednima i drugima. I cjepiva, zato naglašavam još jedno cjepivo, sa tim se nije igrati. Nisu dali, bez obzira na cjepivo, nisu dali rezultate, s tim da su kod mlađih nikakve rezultate, a kod ovih starijih su još gore pogoršali su stanje bolesti. Sa cjepivom. To je kad se igra sa cjepivima tek tako. Jer to nije lijek. Cjepivo je simulacija, cijepljenje je simulacija uboda insekta. Jer injekcija je insekt koji te ubode. Dakle, uvijek vrlo upitno šta će i kako će biti rezultat. Kad se taj rad pojavio u Nature-u, 3 dana kasnije, odmah su reagirali znanstvenici koji imaju kod sebe etike tone mjere, koji su odgovorni. Jedan je Francuz Simon Hobson, a drugi je Richard Ebright. Jedan je Francuz sa instituta Pasteur u Parizu, a drugi je sa instituta u New Jerseyu. I što su oni kažu? Objavljeno je zatim u Nature-u isto, ali u drugom Nature-u, ovo je objavljeno u Nature Medical. A 3 dana kasnije objavljuju u Nature News, dakle Nature novosti, naslov je: laboratorijski kreirani virus šišmiša potaknuo je debatu zbog rizičnog istraživanja. Dakle, lijepo glasno, laboratorijsko kreirani. Dakle, nema dvojbe da je on laboratorijsko kreiran. To je ovim neznanstvenim znanstvenicima, neznanstvene znanosti, to su ovi naručeni znanstvenici koji nama peru svaki dan mozak, kako je to nastao prirodnim putem. I Francuz, odnosno Amerikanac, su se tome usprotivili i rekli da to vodi opasnosti novim zarazama, odnosno jednostavno se radi o ovakva istraživanja, se jednostavno radi o oružjima, vrste oružja. To su inače istraživanja koje se stručno zovu istraživanja za dobivanje svojstava. Dakle, istraživanja da se dobiju neka druga svojstva. I dobila su druga svojstva. Naravno, da se ovdje nedvojbeno radi o biološkom ratovanju. Ako ima klasični rat, klasično ratovanje, ako postoji ratovanje koji se rat, nuklearni rat, ako postoji kemijski rat, onda postoji i biološki rat. I kada su reagirali i Francuzi i ostali znanstvenici, i kada su pobunili, i kada je u Nature-u obznanjeno, i to je zamrlo tih 4-5 godina, dakle od 2000 se pojavilo. U međuvremenu prije... Znači, ovi koji su radili taj eksperiment se nakon toga nisu javili pa da kažu zašto ne, su radili taj eksperiment, koja ne, je bila svrha toga. Ne, oni su toga, rekli da je to istraživanje i kao tako je dato. Ali govori ovdje o nečemu drugom. Ovdje o nečemu drugom je kako se ta okultna oligarhija i oni koji se stavio u njihovu nadležnost, odnosno koji počmaju postaviti poslušnosti, kako oni mogu, kako se oni osjećaju moćni, da oni u najprestižnijem znanstvenom časopisu to objavi, jedan takav rad. To govori njihovoj moći, odnosno još nešto, oni rade na pripremu. Pa onda kod to ljudi, pripremu ljudi, na pripremu uopće svjetskog mijenja, na pripremu medija i čekaju pogodni trenutak da nešto to izvedu. Zašto je ovaj povoljni trenutak bio njima izveden? Iz jednog jednostavnog razloga, jer je geopolitika se promijenila i svi ovi koji nastupaju u medijima govori sa stajališta, pa ne znam, jedan liječnik, jedan, drugi, ovisi koje specijalnosti, vrlo malo ima virologa ili neki koji se bave istinskim pandemijama ili epidemijama, nego govori ovako, naručen, oni pa će ponavljati uvijek istu matricu, uvijek istu mantru. Ono što ovdje, kad su stekli po njihovom povoljnom uvjetu? Povoljni su uvjeti iz geopolitike. Dakle, ne može se govoriti ova ili ona struka, a da se u nju ne uvrsti geopolitika. Sad idemo za trenutak na tu razinu. Gdje, trenutno stanje danas, evo, dok ovo mi sada pričamo. Koronavirus, ovaj kakav je, pojavio se nedvojbeno u Kini. Ali sve više ima
indikatora da se on bio gotovo isto vrijeme i u Americi. Pa i u Italiji. Sad se vidimo, mogli razvili se polemike gdje je prije nastao. Da li u Americi. Inače se ovo zove američki himera. Dakle, ona mitologijsko biće iz grčke, ono biće iz grčke mitologije. Nazimu je to, a naravno sa druge strane uzvraćeno iz Amerike da je to kineski virus. Sad se možemo mi odlučiti ostatak svijeta, je li to američka himera, naziv, ili je to kineski virus. Očigledno se on pojavio u jednom i drugome. No, vratimo se. Dakle, Japan, dakle, Koreja, Kina kreće. Koreja, Japan, dakle ide od Japana, Koreje. Gdje se nastavlja iduća? To je Iran, Iranu je bilo, i završava u Italiji. Od Kine, Irana, dakle Kina je na početku puta svile, ovo je već geopolitika i geostrategija. Iran je na sredini, a Italija na kraju. Nakon toga kreće dalje Italija, Francuska, Španjolska i završava u Americi. I ako se sad pogleda, ta crta se spoji od Japana preko Koreje i Kine, Irana, Italije, Francuske, Španjolske, Sjedinjenih Američkih Država, onda sa stajališta geostrategije, znači sljedeće, da je na tom području ili pojasu tom, blisko, malo sjeverno, malo južno, je rasprostranjeno tri četvrtine svjetskog stanovništva. I gotovo preko 90% je svjetske ekonomije na tom području. Na tom potezu. Tako je, točno. Gdje ga nema? U Africi. Što će raditi u Africi, tamo afričko stanovništvo i onako je izmučeno svi tim kakvim da ne nabiramo, on embole i tako. Dakle, oni nisu igri, oni su pase. Možda visoka temperatura, govori se. Ne, ne, to je kako, ili su oni druge, oni su imali embole i da ne nabiramo sve druge bolesti. I nema Latinska Amerika. Znači, oni nisu dio ove hiperstrateške igre. U tome je cijela priča. Zašto je to sve tako? Krenulo ono, to sam govorio i ponavljam, sad se pokazuje. Iz jednog jednostavnog razloga. Novac. Dakle, ta duboka država ili okultna oligarhija, jer ona stoji, duboka država, ta koja koristi državu koja se zove Sjedinjene Američke Države, kao veliku batinu da su mogli tući diljem svijeta. I to je 20. stoljeće. 21. stoljeće, opet da se vratimo Orwellu, je lijepo Orwell rekao da će biti u njegovom romanu tri tabora, tri velike cjeline geopolitičke. Jedna će biti Euroazija. Biće Euroazija, dakle to je Rusija, bit će Istazija, to je Kina, i bit će Oceanija, to je anglosaksonski svijet. I mi živimo danas taj svijet. Okultna oligarhija, a sa njim ideologija militantnog liberalizma, koja uništava one četiri temeljne vrednote, a to je čovjeka, obitelj, domovinu i vjeru, su mislili da će biti 21. stoljeće njihovo. Međutim, ne. Kina se digla kao gospodarska supervelesila i ona je do 2030. godine trebala dva puta preteći Sjedinjene Američke Države u gospodarskom smislu. Amerika, odnosno duboka država, mogla je vladati svijetom, napadati krstariće raketama kada je htjela i koga je htjela, zato jer s druge strane nije bilo vojnog odgovora, nije bilo pariteta. Međutim, Putin je Rusiju digao iz pepela i stvorio je oružje koje ne samo da je paritet američkome, američkim nosačima zrakoplova, evo pa sad i oni već najavljuju da će odustati od njih, da ih neće u onom broju proizvoditi nove, jer su trebali nova serija nosača zrakoplova zamijeniti, ove prethodne, su jednostavno, jer Putin raspolaže hipersoničnim oružjem, cirkon, kinžal i avangard. A to znači da je dovoljno jedan kinžal, rakete ili dvije, da nosač zrakoplova ode na dno. I sad, i ono što je Kina napravila, 18. godine, dakle 26. ožujka, 2018. godine je stvoren petro juan, paralelna valuta dolaru. A jedna od poluga duboke države ili okultne oligarhije su federalne rezerve, privatna tiskaonica novca
dolara. Dolara koja oni prodaju državi koja se zove Sjedinjene Američke Države za 1 dolar i 10 centi. Dakle, 10% odmah zarađuju. Međutim, sad ne mogu, jer je 60% sada svjetske trgovine se ne obračunava u dolaru nego u Petru i Juanu. I oni su morali nešto napraviti. Nisu mogli nuklearno oružje, a to je bila namjera, zato jer Putin je jasno i glasno rekao: ako vi to idete prema Rusiji, onda znajte, ja neću gađati ni države, neću gađati ni vojske, ja ću gađati naručitelje rata. I oni su dobili jasnu poruku. Nisu mogli, jer se dolar počeo vraćati kao bezvrijedni papir. Rusija i Kina su kupili zlato, Amerika nema zlatnih rezervi. Nema ih. Ne u dovoljnoj mjeri koju bi ona trebala imati. Dakle, dolar nema nikakvu podlogu, nema nikakvu ovoga. I zato su oni, nisu imali u navodnike izbora i krenuli su u nešto što se zove, što graniči točno sa apokalipsom. E, a sad objasnite onda dinamiku tog plana, ako ga možemo tako nazvati. Dakle, imamo situaciju da je Kina bila prva izložena tom virusu i prva je stradala, i, dakle, najprije zdravstveno, onda je gospodarski su bile velike štete, sve se zaustavilo. Međutim, Kina se sada oporavila i ona sad počinje vraćati taj svoj gospodarski zamah, a s druge strane Evropa i Sjedinjene Američke Države tek sada ulaze u tu fazu kada je sve stalo i tko zna koliko će to dugo trajati. I sad zapravo dolazimo, Rusija isto tako imala vrlo mali broj zaraženih, sada dolazimo u situaciju da Kina se može naći u daleko povoljnijoj poziciji nego Evropa i Sjedinjene Američke Države. Da, ima tu istine, ali da bi odgovorili na to moramo nešto drugo, što je isto otkriti gledateljima. Dakle, 2010. godine, dakle, 5 godina prije nego što će se pojaviti ovaj znanstveni rad u Nature, je održana, zanimljivo, dakle, u jednom od tih gospodara kaosa, a to je Rockefeller centar, održana je, skupili se iz raznih područja najeminentniji koji igraju, odnosno njihovi igrači, i održana je jedan znanstveni skup, znanstveno-ratna igra, bolje bi tako nazvali, u kojem je se, kako su oni rekli, kako će u budućnosti, s obzirom na nove tehnologije, se ponašati i biti svijet. Razigravana su 4 scenarija. Od ta 4 scenarija, jedan ključni je bio scenarij ovakav, da planetu Zemlju u neko vrijeme zahvati virus kojim će biti zaraženo 20% svjetske populacije i od koji će u 7 mjeseci umrijeti 20 milijuna ljudi. To je bila simulacija, odnosno razrada ratne igre. To znači ima strana A, strana B, pa se daje su pozicije, pa se provjerava što to je. Dakle, sve se radi po algoritmu. Ne samo što je ovdje, govorimo o tom bolesti kao bolesti, nego posljedice toga. E, sad je ovo bitno. Kaže posljedicu na gospodarstvo svjetsko, da će odmah se, odmah u takvom situaciji će doći da do prekida međunarodnih prometnih putova, međunarodnih komunikacija svih što se dogodilo. Zatim nadalje, da će odmah, jer nema protoka roba ni ljudi, krahirati turizam na svjetskoj razini. Nadalje, da će se oni koji su poznati, sastajališta, dućani, nekakve restorani, se ostalo, ostati prazni. Poslušajte simulaciju i riječi koje govori. Da će ljudi biti, morate biti izolirani, zatvoreni, svojim domovima. Dakle, to je 2010. godina, ratna igra. I naravno, za Sjedinjene Američke Države kako su to odrasli. Zaključak je ovaj, da u takvim situacijama da se ne može kontrolirati ako ima više država, recimo Amerika koja ima 53 države. Da je svaka za sebe i zato mora vlast se centralizirati da bi se mogla upravljati krizu. Naravno da je u tom scenariju proigravana i Kina. I sad, evo, rezultati tog scenarija, te ratne vježbe glede Kine. Kina, zbog toga što je centralizirana država, ona je najbrže i najbolje reagirala i uspjela je zaustaviti u nekom razumnom vremenu i nakon toga,
Kina je postala primjer ostalim državama svijeta kakav treba. Ovaj scenarij da u Kini kao državi, ajde nazovimo uvjetno državi autoriteta ili autokratskoj državi, koja je oličena u komunističkoj partiji Kine, odnosno država američke koja je svaka za sebe, a da bi se spasili mora biti centralizirana vlast. Dakle, oni su proigravali i bila je namjera, što je sada namjera, da se stvori svjetska nadvlada. To je njihov krajnji cilj koji to vježbe. Dakle, svi oni elementi, prvo, od onih miševa u laboratoriju provjereno, da mlađima nije, lijepo polijevaju, a da stariji miševi umiru, ne u velikom broju, imate danas kod ljudi, a sada preknute sve komunikacije, mali koncentracijski, veći ili manji koncentracijski logor, bilo da je vlastiti stan je postao koncentracijski logor, bilo da neka bolnica ili već nešto što jeste, neko veći prostor ili cijele države. Dakle, sve ono što je iz ratne vježbe 2010. koje je pod patronato okultne oligarhije, odnosno točnije u Rockefeller centru, održano, odnosno ova bolest laboratorija imamo danas. Dakle, odgovor Kina. Kina je, još možemo i drugačije. Ako mi ne znamo u ovome trenutku, a došli su do istoga rezultata i ovaj tim istraživački u Americi i ovaj istraživački tim u Kini, mi ne možemo reći ni tu prijeti prstom, to ne može nitko da je ovaj prije ili ovaj kasnije uporabio. Odnosno, čak to više nije ni bitno. Jesu li uporabili istodobno jedni i drugi? Je li neko prije, a neko malo kasnije? To uopće nije bitno. Bitno je što mi sada imamo rezultat. Imamo rezultat, još nešto. Dvije godine, odnosno godinu i pol dana prije ovo što nešto se pojaviti, Bill Gates, dakle koji pripada u ovoj okultnoj oligarhiji, on je sa svojim timom razigravao ponašanje, tako je, prošle godine. Dobro, malo više, prošle godine, dobro govorite. Početku. Razigravao kako će se svijet ponašati, kako će se mediji ponašati, kako će biti od koronavirusa. Dakle, od koronavirusa. I još nešto za gledatelje. Nek otvore, ima danas na internetu, pa nek pronaće. Prošle godine je održana, Bogu hvala da se više i ne održava, pjesma za Euroviziju, to je užas jedan. Nastupila je kao poseban gost, tko? Madonna, satanistica, ona je satanistica deklarirana. I izvela je nekakvu skladbu, pa nek ljudi pogledaju, traje zanimljivo 8 minuta. Tipičan primjer satanizma, od crnih boja, i ona je obučena u koronavirus. Ima krunu korona, oko jedno. Nadalje, oni plesačica oko nje, imaju maske. Maska i ona sad jedno po jednoj ruci. Dakle, maska, ovo sa mi šta nosimo. Dakle, kad pogledaš, vidjet ćeš odmah sliku. Što još to govori? Ako oni su sposobni da objavljuju znanstvene radove, ako drugi znanstvenici koji imaju etiku i moral se tome odmah promptno suprotstave, ako oni u zabavu dovedu satanizam i kažu na godinu dana prije, dogodit će vam se to, to govori koliko o njima, koliko oni se osjećaju moćima. I to je današnji svijet. Dakle, Kina je reagirala i dogodila se ono što ima. Kina postaje sada za njih problem. No, međutim... To sam htio reći, zapravo, je li se Kina sad nekako, kako bih rekao, iskočila iz tog nekog plana? Jer sad Kina se sad nalazi možda u jednoj situaciji slično kao što su Sjedinjene Američke Države bile krajem Prvog svjetskog rata, ne? Dakle, ona i sada ima sređenu situaciju, gospodarstvo kreće, a ovo što se događa na Evropa, Amerika, mi uopće ne znamo koliki će biti obuhvat. Ovako, vratimo se opet. Dakle, je, Kina u ovom trenutku u nekoj određenoj prednosti, ali ne tolikom prednosti da druga dva tabora neće doći do istu razinu. A druga dva tabora, smo znamo, to je Rusija i to su anglosaksonski svijet. U ovom trenutku, ja sam u emisiji jednom rekao, koja je sad imala gotovo 350 tisuća pregleda, da ovo svijet može spasiti samo Bog, Trump, odnosno Putin i Trump. Ne u smislu koronavirusa, nego od ove okultne oligarhije i njihovih igara. Naime, Kina jeste sada u prednosti, međutim, ono što sada, ključno, ono što će se odvijati, zato bih volio da me
gledatelji slušaju s pozornošću ovo što ću sada reći, da ne bi došlo do kataklizme, pitanje je opstanka Trumpa. Njemu je sada ono ko na giljotini Francuske revolucije, ona užasna naprava, kada je to sve zlo krenulo, od Francuske revolucije krenulo sve zlo, njemu samo treba još spustiti sječivo da mu sječe glavu, da padne tamo u košaru. I evo dok mi sjedimo, noćas su razgovarali Putin i Trump. Odnosno, Trump je obznanio da je on nazvao Putina. I razgovarali su dvije stvari. Jedna je o, naravno, koronavirus, a druga je nafta, cijena nafte. Zašto je to bitno? Bitno je, jer ako sada pogledamo, ovo nije dovoljno, samo da ne kažu da je teorija urote, samo molim to, sve mogu reći, ali nemoj to ne kažu, jer teorija urote, oni su napravili urotu, ovo je praktična urota protiv čovječanstva, a tvorac pojma teorije urote je Karl Popper, koji je on osmislio, i onda ako neko otkriva njihove planove, onda kaže samo reci prilijepi etiketu teoretiča urote i onda od njega bježiš. Pa ovo jeste urota, vidimo čija, sotonjska urota ovo je. Vratimo se, dakle, Trumpu. U biti, kad se gleda, oni su htjeli istodobno srušiti Xi-a, kineskog predsjednika, zato je od Kine krenula, htjeli su ruskog predsjednika Putina, i htjeli su na kraju, jer njima glavni, jer su ove godine izbori u američki Trumpa. Xi-a nisu. Putin je promptno reagirao. A što, evo, koji se tim ljudima ne bave i ne znaju? Pa li su oni razmišljali zašto je Putin na jednom promijenio strukturu na čelu sa predsjednikom vlade Medvjedeva i došao novi predsjednik ruske vlade, Mihajl Mišustin. Zašto? Pa zato jer su oni pripremali u Rusiju da ih Putin namaknu. Mislim, maknu u smislu sklone ga s vlasti. A onda kad su to riješili, i zato je prije nego što je to uopće krenulo, došlo je do promjene u Rusiji na čelu predsjednika vlade, odnosno došla je nova ekipa koja će zadržati stabilnost u Rusiji u svakom pogledu. I naravno, još sad treba spasiti, tako da uvjetno se simbolično rečem, Trumpa. I Trump, dokle bude ostajao, ima nadi. Naime, ima još ostalo. Što se još dogodilo? U Italiji. U Italiji, nisam ni ja to znao, dok čovjek uvijek mora cijeli život učiti, čitati, iako dosta čitam, da je u odnosu baš na bolesti, da je u Italiji najviše ima respiratorni bolest, najviše umire od njih. U odnosu, recimo, na druge ostale narode, mislim, ne znam, jednu, dva puta više. Dakle, to je zanimljiva priča. I gdje se pojavilo u sjevernoj Italiji? Zašto u sjevernoj Italiji? To je kraj puta svile, to je jedno. A drugo, Italija je katolička zemlja, Vatika, njima je cilj da istjeraju vjernike iz crkava. I nažalost, ovi prelati, visoki crkveni dužnosnici, na čelu sa onim, nećemo ni reći nikada, ne govorim, jer znam zašto to govorim, ono ga u Rimu, oni su to napravili. Svi su istirali ljude iz crkava. I sada, što će se sada dogoditi? Dogodit će se to da će samo zajedno Putin i Trump, jer je sad Trumpu potreban Putin, i zato treba iščitati ovo slanje ruske vojne pomoći na sjeverni dio Italije. Italija je članica NATO-a. Do juče je bilo nezamislivo da Rusija, koja je glavno percipirana kao glavni protivnik, dolazi u jednu od glavnih zemalja NATO-a. A ne dolazi bilo gdje. Dolazi u sjevernu Italiju. A što ima u sjevernu Italiju od NATO-a? Inače, nuklearne bojeve glave američke se nalaze, osim Amerike, još u sljedećim državama. U Njemačkoj, Nizozemskoj, Belgiji, Italiji i u Turskoj, in Ciliku. Dakle, u Italiji. A došle su ruske oružane snage za biološko ratovanje. I gdje se ta koronavirus pojavila? Pojavila se u Lombardiji, tamo gdje ima najviše
proizvodnje Kineza tamo, jer Kinezi su preuzeli potpuno proizvodnju tekstila, a Italija poznata kao modna zemlja mode. Dakle, tamo šiju, tamo Kineza ima puno, to je jedne s druge strane, a s druge strane očigledno je trebalo staviti pod kontrolu, dakle, opet može biti dogovor Trumpa i Putina, što je dobro za svijet da se kontrolira te bujeve glave, jer nikad se ne zna što im može pasti na pamet. Dobro, zašto bi došli, pomogu Amerikanci to kontrolirati? Ne razumijem. Opet mi idemo. Što je američka duboka država? To jedno ljudi percipira, Amerikanci. Mi kad kažemo Amerikanci, mislimo Sjedinjene Američke Države kao država. To je pogrešno. Sjedinjene Američke Države su kao država batina u rukama duboke države. A duboka država, to ponavljam, svako predavanje, svaki put moramo ići u prvi razred. Znači, Trump nema kontrolu nad cijelim sustavom. Pa nema na sustavu, on nema kontrolu nad dobrim dijelom obavještajnih službi. On nema kontrolu nad dobrim dijelom, jer je vojno-industrijski kompleks pripada dubokoj državi, nad vojskom. I naravno nema kontrolu nad federalni rezervni tiskanje novca. Zanimljivo je da je prije 10 dana uhititi direktora federalni rezervi. Dakle, neće to tako ići kako su ovi zamislili. Može to uslijediti jedan veliki obračun, pa ovi liberalistička ideologija doće sve na naplatu, pa i oni. Samo je pitanje kako će se sve ovo sada ovome zaustaviti. Što oni rade? Što oni rade sada? Prave igrokaz. Evo, sinoć se moglo pogledati i ljudima koji su iz tom struke. Od doktora Sladoljeva do ove gospođe Gajski, dakle. Oni su valjda komponenti u tome govoriti. Pa to je igrokaz. Igrokaz je da vi napravite, pa ima mnogi sad da ih ne nabraja. Recimo, mogu samo nabrojiti, već kad smo kod toga, samo jedan trenutak. Pitera Gerčeja, dakle, jednog profesora iz Danca, iz Kopenhagena, inače poznati je svjetski znanstvenik koji se bori protiv i marvelizacija lobija koji proizvodi lijekove. Farmaceutski, dakle, protiv njega se on uvijek i tako dalje. I on je lijepo, profesor je rekao da ove mjere koje se poduzimaju su drakonske, da je dobar onaj koji za njih, koji provodi drakonske mjere, drakonskije nego što treba. Recimo, to je kod nas, primjera ima dva, jedan je u Srbiji, oni su još gori od nas, i kod nas provodi ovaj dvojac Plenković Božinović, koji su čak htjeli da nas prate, sve nas, pa vjerojatno ne bi imali ovu emisiju. I taj sad profesor, dakle, on kaže ovako, da bi razumio o čemu je, najbolje je nekada neku stvar kroz šalu ispričati. Dakle, on ispriča jedan vic, vrlo jednostavno, odnosno šalu, bolje rečeno. I kaže, afrička zemlja, pripadnici plemena i vrač, glavni bos, ovdje su sve vračaju kod nas. I ovaj vrač svira u rog, trubi u rog. Sad pripadnici, pa kaže, što, zašto trubite? Zašto trubljanje u rog? Pa kaže, a da otjeran tigro? Pa nema ovdje tigrova. Eto, vidite. Dakle, to je i ovdje. Tjera se nešto što ga nema, što nije ugroza. Jer ne bi sada želio ići u područje onog doktora Sladova ili doktorice Gajski. Jer oni su to dobro objasnili. Dakle, ovdje se radi medijski. Pogledajte način na koji ide. Na jednom emisiji CNN-a, Bill Gates, koji pripada to okultnoj oligarhiji, koji je ovo sve najavio, koji je na neki način dobro umočen u to, on je onako šeretski. Posmijeh. I onda nam priča kako se ovo širenje, jer njima je bitno mjerenje, širenje koronavirusa biti po potencijalnoj krivulji. E sad to je ona krivulja ovako. I sad ovaj kod nas, koji svaki dan doktor, ministar zdravstva nastupa, on neki dan kaže da se to nije po tom krivulji, znači, nego da je svaki dan, ne znam, 30-40 otprilike, to tako kod nas. Drugim riječima, to ti znači,
Ako sutra bude trebalo, ako mi ovaj šef naredi neki izvan pa nazove telefon, onda će ona biti i po ekspozicionalna krivina. Dakle, to su tako velike igre. I ovdje gledaju medije, još nešto. Plenković ima sastanak sa glavnim medijima hrvatskih, kako će ponositi. Jeste li vi svi dobili naputak? Tobože, oni se bore protiv, kako oni to zovu? Kakvih vijesti, uznemirujući? Kako? Fake vijesti. Ono. Pa dobro, to je engleski, ovaj, ne, dakle, to su, ajde, izmet vijesti, tako da to. Da. Nazovemo ovaj, širenje panike. Pa oni širaju najveću moguću paniku. Pa zar nije najveća moguća panika? Ajde, idemo sad u psihologiji. Dakle, zapadni čovjek je čovjek stvoren konformizma. A definicija konformizma je ta da je to ovaj, ponašanje koje koketira sa zlom. To je od konformizma. I sada kad ti svaki dan, ajmo, oni koji se bave sa ti, upuca u isto vrijeme, dakle u isto vrijeme, pa onda kaže danas je, ima samo 3-4 brojke, danas je oboljeni toliko, toliko je umrlih i toliko je ozdravljenih. I svaki ti dan to ponavljate isto. Nigdje nema strukture tih umrlih. Niko nije vidio te umrlih. Pa evo ovo što sam rekao ranije, dakle, one podatke iz Švedske, Njemačke o strukturi tih oboljenih i o broju oboljenih koje drastično se razlikuju od podataka iz Italije, tamo daleko više umire. E sad, otkud tolika razlika? Ovo što ste malo čas rekli, ta jedna panika koja se širi, ne? Stvara li se time zapravo među ljudima jedna vrsta psihoze, jer strah je zarazna bolest, zapravo to je anksiozno, što to se liječi u modernoj psihijatriji, ne? Stvara li se na taj način jedna vrsta psihoze, pa se zapravo cijelu naciju pretvara na neki način u hipohondričnu naciju, da stalno se boji nečega, da osjeća da ga nešto već ono kašljuca, znoji ovo, ono, ne? Jer poznato je da ljudi koji se boje određene bolesti, da su oni više izloženi oboljevanju upravo te bolesti. Tako je i pojačanje te bolesti, da. E sad, da li se time zapravo događa upravo taj učinak? Učinak jednog kolektivnog hipohondarskog ili ne znam kako bi to nazvao sindroma eksperimenta nad cijelim svijetom zapravo. Ovo je, ste dobro zapadili, ovo je eksperiment. I to je eksperiment koji se radi pomoću algoritama. Dakle, liberalni kapitalizam, liberalizam je uopće algoritam. Algoritm za gledatelje, znači, napraviš jedan potez, pa onda moraš nakon toga slijedi drugi, pa treći. E sad, ako ti taj treći, recimo, malo ostup, onda vidiš bočne veze da bi došao do rješenja. To je i tako se prati. Dakle, mi smo, cijeli svijet je praktično pretvoren u algoritam i sad se sve mjeri. A glavni operator po kome tome se radi strah. Naime, znano je da je, a strah, tada je čovjek u stresu. Stres, to je znanstveno utemeljeno. Recimo, posljedice pojave, a od toga puno ljudi umiru, je karcinom, je 60% je stres. Odnosno strah, stres. 30% je i kriva ishrana, a 10% su raznorazni agenci. To je poznato ako to čita. I sad ako ti ideš na 60% i proizvodiš ovo o čemu govorimo, da ga uvijek držiš neprekidno u strahu, tada i to znano, tada imunski sustav čovjeka pada, smanjuje se njegov prag. A koronavirus je virus. Odnosno, to je nešto između nežive i žive prirode. On ne može sam po sebi. On dobija energiju bjelančeve iz organizma na koji dođe. I hrani se od stanice toga. I energijom i bjelančevim. On na neki način on otvori prostor da uđe neka bolest. To je virus. Sam po sebi virus ne ubija. Sam po sebi. Ali organizam, znači, očigledno se ide ne samo fizički na ovakav način sa nečim što se zove koronavirus, nego se ide onim, dobro je znano, znano u onome smislu da koji se s tim bave, da prvo stvori problem, a onda ponudi rješenje. Sad se ide korak dalje. Korak dalje su otišli, više nije da
proizvedeš problem pa ponudiš rješenje, drugim riječima proizvedeš laboratorijsku bolest pa onda ponudiš lijek kojega već imaš, odnosno cjepivo, pa onda zaradiš pare. A da li to cjepivo pomaže ili ne pomaže, to smo vidjeli kako na njih miševima pomaže. Nego ovdje ide korak dalje, nego da ti virtualno stvoriš problem. Ovo je stvoren virtualno problem, a stvorit ćeš ga po me ako što više ljudi držiš u strahu. A strah će proizvoditi što više stresa. Stres će djelovati da se imunitet ljudi sve manje smanjuje, pa ćeš onda dobiti i što veću smrtnost. I to je jedan zatvoreni krug u kojem sada sjede u ovim laboratorijima i sve ove parametre mjere. Oni mjere kojom se brzinom šire. Zašto je onaj kruzer ispred Japana bio, ono zarazeni, četiri na početku priče? Pa zato jer se na kruzeru moglo odmah izmjeriti. Jer je zatvoreno. Zašto se sada stvaraju koncentracijski, to ja iz ove jer to su koncentracijske logore, to su sve elementi koncentracijske logore. Jer unutra se možeš izmjeriti. Kako će se čovjek ponašati, jer svi mi nismo isti. Kako će se narodi pojedini ponašati? Kako će se zdravstveni sustavi ponašati? Pa smo vidjeli koji su sustavi zdravstveni kao u Italiji odmah se urušio. Ima drugi sustava, recimo kao u Rusiji ili negdje drugdje, sasvim puno bolje funkcionira. Dakle, sve se to mjeri zašto? I ono što sam završio sa članak, to je bit. Koronavirus nije... I to je nedvojbeno se složiti onim liječnicima koji o tome znaju i koji su mjerodavni govoriti da ne predstavlja to. Ali je stvorena virtualna slika da on je daleko veća opasno nego objektivno što jeste. Da se nas trpa u logore i da nas mjeri kako će se pojedini na narod i zato svi mi polažemo ispit. Ne ispit kao pojedinac da, jer mi se činimo neko, nego polažimo kao država, kao narod, kao nacija, kao državljani. Kako će se ponašati? I oni će imati parametre. Za što? Zato jer je pripremljen, dragi moji gledatelji, novi virus, mutant HPN1 ptičije gripe, koji se zraku. E, to je ne pripremljeno. I to ne daj Bože da bude. To ste isto negdje našli u nekom času. Da, dobro, naravno da to se nađe, sve se nađe ko se traži. Dakle, HPN1, koji će naravno imati daleko veliku smrtnost, koji će imati daleko širenje, i onda će oni znati što ima, dok se ne zaustavi. Zato sam sa pravom rekao, samo Bog, ali tamo istjera naše, dobro, možemo se individualno moliti, ali to nije kršćani, katolici moraju... odnosno kršćan općenito moliti u crkvama, jer je zajednička molitva. Doćemo i do toga. Dakle, u ovome trenutku se pripremlja nova oružja daleko ovoga i zaključimo ovdje ostav. Dakle, da, proizvodi se strah, proizvodi se virtualno, u kojem sudjeluju ove ili one političari, koji su službenici u ovome slučaju Brisla, ali Bogu hvala, ova Evropska unija će se vjerojatno i po svim pokazateljima neće biti više nakon ovoga, bar ne u ovome obliku, pa i to je nada za evropske narode da se spase, a ono što će tek doći posle ovoga, to je hrana, nedostatak hrane, kontrola hrane. To je ono što će biti. Da, još malo samo o tom virusu. Koliko je on zapravo opasan kao virus, kao takav, jer čuli smo, eto, dosta nekih stručnjaka, pa i ovi koji smo spomenuli, Gajski, Sladoljev, isto govore kako je to možda malo opasnije od obične gripe i tako dalje, s obzirom na neke podatke. E sad, je li taj koronavirus zapravo opasniji u kombinaciji sa strahom? Ne? Kada čovjek, dakle, je izložen ovoj jednoj psihozi koju mi svakodnevno gledamo, slušamo, izađemo na ulicu, vidimo ljude s maskom, jučer hodam kroz dućan, zaobilaze me ljudi na ulici, ono, nastojite uvijek, vidim da prolaznici s druge strane rade onako krug da se ne bi, ne znam, na 2-3 metra dimu. Dakle, to je postiglo učinak. Ljudi sad već imaju ono zaziranje, gdje god se dođe, peru se rukišta. I, dakle, to je prisutno. Ne? E sad, je li na taj način, ako virus ima određenu izloženost, otvara čovjeka prema nekim zdravstvenim problemima, u toj kombinaciji sa tom psihozom, sa tim strahom, da se to nekako multiplicira.
Sad možda će to biti malo komično kad pogledamo, jer nije mi jasno ta razlika između rezultata u Njemačkoj i Italiji. Ne, meni je palo napad, jer sam razgovarao s jednim kolegom novinara, pa su malo zezali na taj račun, ali možda ima istine malo tome, jer kad pogledamo kakvi su ratnici bili Italijani i kakvi su ratnici bili Njemci, tu se vidi ta razlika, to je nekako, ne znam, jel se to može nazvati neka kolektivna svijest, da su tamo ljudi možda, šta ja znam, nekako čvršći, odlučniji, a ovdje su u Italiji bili onako, barem temeljem tih iskustva, nekako mekši. Ne. Da li to onda možda na neki način može objasniti i dati odgovor na stvarnu opasnost od tog koronavirusa? Ne? Pa, apsolutno, nikada to smo rekli. Dakle, što ti stvoriš psihozu, posiješ strah među ljudima, između ostaloga to što se stavlja na usta. Pa što vidjeli to? Oni su nama svima stavili brnjice. To je brnjica kao na psu. Oni su pse od nas napravili. Koliko to koristili? Neko istražio znanstveno koliko to uopće koristi, pa će doći do rezultata, što ne znam čovjek koliko diše, pola sata ili sat vremena na to, to više ne koristi, zato jer se navlaži onda još poveći poroznost je nego da je nema. Dakle, a zašto? Svi sve me gledamo. To je ono što ima u tom Madoninom nastupu na Euroviziji. To je to. Svi su na nama nabili zaštitne maske, ćemo ići. Zašto? Jer onda je multiplicira, a rekli smo da strah, proizvodnja straha, jer tako se narodi mogu držati u pokornost, a opet ako ćemo evo po treći put citirati ovoga Orwella, on kod njega stoji, vrlo jasno, proizvodi strah, pošto ljudi reći šta god hoće. A strah proizvodi stres, a stres proizvodi smanjenje imuniteta organizma. I to je zatvoreni krug o kojem se Marko bi govorili. Da, odgovor je da. I to je jedan dio te priče. A onda odgovor za Italijane i Njemce. Inače, znano da je genetski uvjetovano. Dakle, Bog stvoritelj je tako napravio. Da od 100 ljudi, od 100, samo 16 spremno ići u napad. To ne znači da su oni 84 kukavice. Isti narodi nemaju isti taj postotak. Recimo, jedna od najvećih, niko nije postigao tih 16% da ide u napad, ne u obranu, nego u napad, nego su postali Izraelci u operaciji Jom Kipur 1973. godine. Jedini koji su srušili to su bili Hrvati u Oluji, zato se to toliko Oluja proučava na svim školama strategije diljem svijeta, 28%. Očigledno da Italijani toga imaju manje, dakle ima. Ima neki koji su ratnički narod, ima koji su manji narod, ratnički. Recimo gurke u Indiji, pa su Englezi koristili i tako dalje. Nedvojbeno da za nas je Napoleon rekao da Hrvat ne treba biti ratnik, nego Hrvat jest ratnik, da ima 100.000 Hrvata, da je pokorio cijeli svijet. Nakon što ga je general Marko Šljivar sa svojom hrvatskom pukovniju spasio da ne padne u zarobljenište Rusa. Dakle, odgovor može se potražiti i tu. Zašto u Njemačkoj manje, a zašto u Italiji više? Mogu biti malo ovako slobodno govoriti, koliko se još može slobodno govoriti, jer da ne zakuca, Marko, ona policija za kontrolu misli iz Orwellove 1984. Ima policija za kontrolu misli. Dakle, ne smijemo mi misliti. E sad, koliko ćemo još vremena nas ovako vojgu ili još nekim sudijama, to je već drugo pitanje. Da ne zakuca na vrat, ali neka i to bude ako to mora biti, ali se stvar govorilo. Dakle, mora se reći da je ovo eksperiment, da je ovo jedan probni balon za nešto veće koje se stoji, a da je to točno. Onda, evo još konkretno, taj novi mutant ptičije gripe HPN1 je proizveden, napravljen kod tvorova, europskih tvorova, koji su domaćili, zvani fenetke. Dakle, on je napravljen. Prema tome, sutra ako se nešto pojavi, ne mogu reći sad nisu znali. Da, tako da nisu znali da to on već ima priprava i sve ostaloga. Daj Bože da Trump pobjedi na američkim izborima, ali može se te svi pročitati, to se vraćam iz tog razloga da vidim, da ljudima kažem gdje je problem, ali ima rješenje, dakle uvijek nade ima.
Ovaj, zato se već može pojaviti u ovim kontroliranim medijima. Imate apsolutnu kontrolu medija. Pogledajte, sve isto, ista priča, isto sve, ništa nema tamo smislenoga, nego samo strah, brojka, ova brojka, ona stavljena, ona je neko nešto rekao, a ništa nema smislenosti. Već se priča o tome kako će, već idu ankete, kako Biden, koji je pripadnik okultne oligarhije, taj Biden, on je bio, jel' potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Joe Biden, jel? Da, John Biden, potpredsjednik, ono je kod onoga okultiste ili njegove žene, Michelle, misli na Obamu, cijela ta demokratska stranka, ona je stvorena, oni preko nje su okultna oligarhija kontrolira, da tuče ove suverenističke snage na čelu sa Trumpom u Americi, odnosno već se pojavite ankete kako Biden već je pretekao ovoga Trumpa. I tako će toga biti više. Evo sad je to nešto slično kod nas, evo ga HDZ ponovo pretekao SDP-a. E, to će biti ovaj, ista matrica, međutim, neće se to tako odvijati. I ima još nešto. Dužan se to gledatelj reći. Ako ima tri tabora, ima tri države u kojem nisu ovakve mjere. Svaki tabor ima svoju državu. Koja je to za Kinu koja nema mjere? To je Sjeverna Koreja. Koja je za Rusiju i ruski tabor ta država koja nema mjere? To je Bjelorusija. A koja je za ovu okultnu oligarhiju ta država spomenuta? To je Švedska. Pa Švedska je masonska država. Švicarska je prva masonska država, tamo oni čuvaju svoje pare. Novac. A zato je Švedska. Svaki ima svoju, da vidu kod, ako se ne poduzmu mjere, kako će se ta koronavirus širiti. Odnosno, kako će se uopće, šta će se događati? Jer je to eksperiment koji vi ne možete laboratorijski da ga ne pustiti. Jedna je imati na miševima, a druga je pustiti među čovjek. I zato svaki tabor ima svoje istraživanje, svaki za sebe. Ova ima Koreju, ova ima Bjelorusiju, a ovi imaju Švedsku. I to je eksperiment također koji se sada odvija. Da. I zato se nemoju čuti zašto nemoju. I se zamisli apsurda. Danska, u kojem je ovaj znanstvenik, što sam rekao, ovaj, koji se rekao što to jeste, dakle, njemu je svjesan da je ta igra ko će drakonske mjere napraviti, da je taj bolji, ali ima oni koji su odabrani da nema drakonskih mjera kao što su ovi, ali svaka u svoj tabar odabrala. Ti ne možeš se u moj miješati, ja ne mogu u tvoj, ti ne možeš ova druga dva u treći ili obrnuto. E, i to je sada eksperiment, i vidit će se. Zašto je to radi? Sve su isto mene odmah pitaju, kaže, Putin je admirale uveo sada jače sankcije u Moskvu. Evo, od danas, jučer su u Moskvu jače sankcije. Jesu. Pa zašto? Zašto uveo Moskvu? Pa slušaj, ako ćeš ti uništiti Rusiju, uništi Moskvu. Pa to je znao i Hitler, to je znao koga su ga poslali, to je znao i Napoleon. Pa zato je najbolji, najveći raketni sustav se za obranu nalaze oko Moskve i jednim dijelom Sankt Petersburga. To je jedno. Osim toga će testirati. Jer osim toga, ovi ne čitaju da je ovaj rekao da oko Rusije, znači očigledno nekim vazama, postoji biološka oružja. Znači, on ima informaciju obavještaju, nije oko ove naše obavještajne službe. I naravno da on sada priprema vježbu, to mu je idealna vježba, da pripremi za neki mogući sutra bolji scenarij da se, to je najmilijunskiji grad u Evropi, Moskva, ona je Istanbul, da se napravi. Dakle, ovdje, što hoću reći? Hoću reći da se sve mjeri, sve se vježba i da je ovo u mnogim elementima i ovo, proizvodnje straha, jer ovdje je očigledna proizvodnja straha umjetno. Evo primjer, pjevala se prije dva dana kolektivno u Hrvatskoj Moja domovina. Ne? Da, sa ciljem da se stvori taj osjećaj zajedništva, da se ohrabri ljudi i tako dalje. Međutim, zar se nije na taj način podsvjesno poslala jedna druga poruka? Jer ako znate one Pavlovljeve eksperimente... Kako ne? Uvjetovanje refleks. Moja domovina je u pamćenju hrvatskog naroda vezana uz rat, uz prijetnju naciji, dakle, tak, uz prijetnju, pa uništenjem. Ne? Je li se zapravo time podsvjesno poslala upravo Marko, takva poruka? Marko, amo vratimo se malo da gledatelje poslije. Koliko ima da je snimljena ta nova verzija? Govorimo o novoj verziji pjesme. No, to je par mjeseci nešto. Ponovio? Par mjeseci, ne znam točno. Prije pojave koronavirusa. A je li,
i to moram isto ponoviti. Sjećate se one afere, ostavimo sad, mi možemo ministra Kujundžića voljeti ili ne voljeti. Slagati se ili ne slagati. Ali je zanimljivo da u to vrijeme, malo prije toga, svaki dan afera nekakvih nekretnina od ministra Kujundžića. Dok nije smijenjen. A koje je obrazloženje bilo predsjednika vlade Plenkovića? Da ga je on smijenio, odnosno razriješeni se dužnost na njegov, eto, odnese. On čak nije ni htio pod njih, koliko se mogao razumijevati, i doveden je sadašnji ministar, vjerojatno odigra ovu ulogu, što je nevjerojatno, nego sigurno jeste, i u njegovo obrazloženje je bilo jer se treba pripremiti za koronavirus, a on se bavi svojim aferama. Prema tome, kad se čovjek bavi aferama, ne može. Očigledno, ministar Kujundžić nije bio podesan za ovo što će sada biti. Dakle, to je bilo prije. Snima se ova verzija pjesme Moja domovina, koja je bila simbol Domovinskog rata. Pa naravno da će percepcija čovjeka, vezali smo svi za Domovinski rat. Pa ova država jest temelj ove države, je Domovinski rat i 5. kolovoz. Jest u posvijesti i oni koji vole i oni koji ne vole. Isto je to. I naravno da se vraća. Prema tome, to je taj mir, odnosno to je taj orvelovski mir je rat. To je mir rat. I naravno da je sve to pripremljeno. Pripremljeno i imamo sad eksperiment. A što će od ovoga biti, to je posebna sada priča. Dobro. Tek će uslijediti, po drugi put kažem, hrana. Kad smo otvorili smo s Orvelom, jedna od Orvelovih elemenata priče tog nekog budućeg društva je dakle, potpuna kontrola kretanja ljudi, nadzor i tako dalje. Nedavno je, evo, sad otvorila se tema oko zakona koji bi omogućio kontrolu pozicije mobitela građana u Hrvatskoj, ne, kao obrazloženje kako bi se moglo pratiti ljude koji su u samoizolaciji, jel krše ili ne krše. Ne. Što zapravo znači takva mogućnost ako Hrvatska uvede takvu jednu zakonsku odredbu kojom će se moći onda kontrolirati pozicije gdje se koji mobitel nalazi i je li to jedino ili će se možda dakle, uključivati mikrofon s mobitela, pratiti. Dakle, šta se tu otvara uopće? Pa vodi se apsolutna kontrola preko tehnike. Tehnologije. I to ti je to. Vidimo se, ne da je to, to je Orvelova država, to nije u ovom slučaju. Orvel je bio glasnogovornik njihov. Orvel, okultne oligarhije. On je bio njihov glasnogovornik. Ko što je bio Huntington i još neki drugi. Prema tome, oni vode to apsolutno kontrolu. Ali još nešto. U ovakvim vremenima koje dolaze, u svojih 4 ili 5 knjiga, se napisao svaki put iz nekoga drugog razloga, ali u biti isti razlog, da će doći vrijeme nacionalnih država, jer će biti nacionalna država okvir o kojem je i Goethe govorio, u kojem će se moći, jer je nacionalna država okvir slobode čovjeka. Ona se treba boliti. I sada privatiziraj sve. I šta kad se privatiziraš? Ništa. Nemaš od toga ništa. Kolektivno ne možeš odgovoriti na ovakvu ugrozu. E sad ima ovdje opet dvije vrste. Ništa nije jednoznačno, nikada u ničemu, pa ni ovdje. Evo, mađarski predsjednik vlade Orban je, ima 2/3, izglasao je zakone koji mogu biti u obliku dekreta. Zašto? Pa zato da se on ne muči sa ovom nesretnim Briselom što ima tamo, što mu jaše već koliko je otkada je počeo Mađarska. A Mađarska bila apsolutno u pravu jedina država od samoga početka, dobro i druge se neke priključile, kad su pitanje ova ugroza, to isto dijete, iste priče o kulturnoj migraciji, migranti koji su sada zaboravljeni, doći oni ponovo na red. Ako se same države ne organiziraju, ono što sam govorio, doktrinu ježa, mi ćemo uistinu morati doći do doktrine ježa. A ta doktrina ježa znači da kad svaka država, jer je svaka ona posebna, svaki narod je poseban, stvori jednu bodlju. I kako dježa, kad imaš više bodlje, kad on uhvati zmiju, zare, ona se tuči, uvijek se nabode na neku. E, tako će morati i ovdje doktrina. Dakle, morat ćemo ući i doći će vrijeme, uistinu doći vrijeme suverenih država i to nudi nadu. Ona država koja prije uvede takav da može upravljati ono što se zove okvir nacionalne države, ima šanse preživjeti. Ali, nije ovo što Plenković, nije isto.
Ako Orban, koji zastupa suverenističku mađarsku politiku, donese takvu i ima ovlasti, da ga ti liberalisti ne tuku svaki dan, ili ako to donese Plenković, onda to Plenković ne donosi iz onih razloga o kojih ga to čini Orban, nego donosi iz razloga da Hrvatsku počinje na državi koja se zove Europska unija. To je bitna razlika. E sad, događa li se tu jedna vrsta domino efekta među državama? Naime, nisam pročitao da su najučinkovitije teorije, zavjereničke teorije, dakle prave zavjereničke teorije, dakle ne teorije nego prave zavjere, one koje uvuku ljude koji onda izvršuju tu zavjeru, a da nisu toga uopće svjesni. Da. E sad, događa li se svjetskim državama u svijetu taj jedan domino efekt gdje su, naime sad svaka država se na neki način natječe kakve će mjere poduzeti. Ne? Ako poduzme previše mjera, nitko je neće zamiriti toj vladajućoj garnituri koja u toj državi. Eto, ovaj danski znanstvenik. Da. A ako napravi premalo, onda će biti izložena kritici. Dakle, svakoj državi sada logičnije, vlasti svake države jednostavnije pritisnuti na sve moguće poluge koje su na raspolaganju u tom instrumentariju vlasti koje obnaša, nego da sada to malo stane, razmisli i da vidi je li se možda pretjeruje. Je li to sad jedan domino efekt, a zapravo na taj način oni sudjeluju u jednom planu, a da toga nisu ni svjesni. Sad moram opet staviti u kontekst ovih triju tabora. Uvijek mora se to početi. Sada ono što su oni zamislili imali su do onog trenutka kada niko ništa nije mogao. Kada su mogli napasti bez ikakvih rezolucija Vijeća sigurnosti, bilo koju državu na svijetu, raketama, krstarećim, sve smlave. Sad više ne mogu. I zato je vrlo važno ko donosi i za koga. Ako taj zakon, ili recimo donese Rusija, onda i Putin, onda ako Rusija ima suverenističku politiku, a ima, onda ona donosi da dobrobit Rusoga i svih državljana države Rusije, u kojem će sad u novom ustavu biti i Bog, za razliku Evrope koji Boga protjerali. Ako to donosi Orban, onda je to politika suverenizma. Ali ako to donosi Plenković, to nije politika hrvatskog suverenizma, nego je to politika nad vlade u Brislu. To je bitna razlika. Zašto? Sad je došlo za toga, jer nema, ne postoji to što se našla ta liberalistička granica, možeš raditi šta god hoćeš. Nego svak sada, uvjetno rečeno, spašava sam sebe. E sad ovisi, kot vodi taj spas? Da li, ako si ti utopljenik, da li te spašava nekog što je plivač, koji pliva 46 sekundi na 100 metara, odnosno, ili još bolje rečeno, plivač koji pliva maraton. Ili te to spašava neko ko te želi povući dolje? Nije isto. Tako i ovdje. Bit će, zato je vrlo važno, izuzetno važno kakvi će biti izbori američki. Ma doći će uhićenje ovih militantnog liberalizma ili okultne oligarhije. Ovo ne može, civilizacija ne može opstati, ali Bog neće napustiti svoje čovjeka kojega je stvorio na sliku ni narode. E sad ovisi o tome. Uvijek je, Marko, bitno tko donosi. Tko je taj? E to mora se definirati. I sad je to razlika između jedne i druge. Još nešto što će biti. Sve će biti pitanje gladi. To je novo, to je popratno poslije toga. Odnosno, u tom scenariju iz 2010. to isto stoji. Jer poslije nemaš proizvodnju. Evo sad, zašto se sad događa? Kad su oni rekli da će mjeriti ili popustiti? Poslije Uskrsa. Znači, idu i to da se i Uskrs ne proslavimo kao što se 2000 godina slavi. Odnosno, dobro, neko ćemo uhvatiti za riječ, pa onda ćemo staviti prije 2060 godine, 70. 1960 godina. Ili 50. Dakle, to je pitanje. I sad, ti zamisli ovdje ideju, ja ne znam vam to promaklo, u Hrvatskoj, razmišljaj o tome da će sada seljacima za svijetu morati imati propusnicu da ide na njivu. Majko moja mila, pa kospe moja, pa dokle smo dio ovaj išašeni svijet, dokle išašeni došli. Dakle, seljak na ono. Gdje? Boravak na suncu je znao da sunce, zašto? Jer
djeluje, ovaj, bar sigurno je na vitamin A. I D, ako, vitamin D. I vitamin D, tako je. I imaš fizički rast, paša, čiji čovjek radi, imaš bolji imunitet i sve ostalo, a da ne govori proizvodnja hrane. Što ćeš sad? Ko sad kontrolira? Nemaš mali dućana. Evo sad, nema mali dućana. Ti moraš ići jedan ili neko iz obitelji, gdje ideš? U centar. A što ako u ovom centru oni zatvore? Gdje će sad ići ova genetski modificirana hrana iz Amerike? A? A znate vi koja je sada države koje su profitirale? Od zlata to je Rusija. Zlato je naglo skočilo. Oni su već 10 godina slažu zlato, imaju najvišu proizvodnju, ali još kupovali su. Oni Kinezi, Rusi Kinezi. Hrana. Rusija, smo nekada ismijavali se. Nametnuli sankcije, on tako, dobro, krenuo se sebi. Rusija, ogromna zemlja, postala najveći proizvođač pšenice na svijetu. Dakle, najveći proizvođač pšenice na svijetu je Rusija, izvoznik. Kanada, Kazahstan, riže je Vijetnam. Oni sada zarađuju novac. Sad je pšenica skuplja od zlata. Evo, možete pročitati ovo. Nadalje, na koja još država dobro tu stoji, vjerovali ili ne? Kada je u pitanju hrana? Srbija. Srbija, ona nakon ovoga izvoza hrane je Srbija. Poljoprivredni. A gdje smo mi? Iselili Slavoniju. Gdje smo mi? Natrpali ovo. Gdje je turizam? Turizam završen. Turizam je završena priča. Sada je turizam završena priča. Šta će sada biti sa onim dole silnim tim u nekretinama ubačenim? Utište u Novalju pa pročitajte, to je pustoš jedna koja sada nema nikoga. Ili na bilo koji drugi otok. Šta će sada sad biti s tim? A nismo naučili raditi, sjemena će nam oni davati? Pa gdje je najveća banka sjemena na svijetu? U St. Petersburgu. U St. Petersburgu. A najveća sjemena žitarica, koja je stara 8000 godina, 7500 godina, bila je u Iraku. I zato Irak 2003. je napadnut. Dakle, sada dolazi pitanje hrane. I još nešto. Jeste vidjeli na početku priče, i to je testirano, ove koronavirusa, gdje su narod nahrpio? Nije uopće pitanje da li će zaraziti ili naći. Gdje je dućane kupovao sve živo? Ispraznio čak i WC papir. Ja ne znam šta će im WC papir. Uvijek ima priroda. Ali zašto? Zato jer je glad najgori poriv. Ne ni bolest, nego glad. A glad je najgori oblik smrti. Umrijeti od gladi. A da je to točno što su znali u nacističkim logorima u Auschwitzu. Kuću gladi su čak napravili, dakle najteži su, ne od injekcije, injekcija pa ideš, ili plin, ili pustiti plin, nego u kuću gladi. I tako je umro dragovoljno veliki svetac Maksimilijan Kolbe. I to oni nas hoće sada, to je poslije ovoga. Nismo naučili raditi, nabacili selo, strpali nas ovako velike gradove i ne znamo što ćemo ni sami sobom. Dobro, ajmo sad recimo zamisliti situaciju da ova situacija potraje do ljeta, pa malo na ljeto to olabavi, ali opet na jesen krene i sad to recimo godinu dana neka potraje, na primjer. Ne? Nema turizma, međunarodni promet je u debaklu, proizvodnja, ko će kupovati aute sada recimo, ne? Autoindustrija će tu strašno osjetiti te terete. Samo mi ste rekli, hrana će biti šta će se događati sa vrijednostima dionica svih tih sektora? I sad zamislite dalje, ako opet zamišljamo takvu jednu situaciju, ako netko zna recimo kada ta kriza počinje, koliko će trajati i kada će ta kriza završiti. I recimo usput ima još puno novaca. Može li on to onda s takvim informacijama na burzi čuda napraviti? To je jedan od tih planova. Dakle, od ovih planova, da se uništi. Nekretnine, recimo. Ovako, spomenuli ste. Ovo je jedan plan. Dakle, da se uništi obrtnik, mali poduzetnik i male države. To je cilj njihov. Dakle, to je da se uništi. Nadalje, da se napravi potpuna kontrola nad hranom, onda možeš od čovjeka raditi šta god hoćeš. Ne da savršeno ga roba. Znaš kako ćemo pustiti, jer kad čovjek je od hrane, on čak se pretvori do te mjere, je taj poriv čovjeka gladi, da on jede i drugog čovjeka. Tako da pojava kanibalizma nije ništa novo. Bila je u Drugom svjetskom ratu, čak u ovome okoljenome Lenjigradu, današnjem Sankt Petersburgu, i na drugim mjestima da ne napravi. Dakle, da, to je, Marko, odgovor njihov
Ovo, to je, Marko, njihov cilj. To. Srušiti cijenu cijelog svijeta. Tako je, srušiti. I onda, oni imaju korporacije, dakle, sve da se uništi i oni ostaju. I onda čekaju da svi mi na koljenima dođemo moliti jedno zrnce riže ili komadić kruha, ako ga bude, a za povrće je ostalo da ne govori. Ako nam to i daju, da će one koje go je genetski modificirali. To oni žele tako. Koliko god ovo sad izgleda, evo, admiral i Marko sad pričaju, pa će gledati reći, pa znači, što vi radite, što pričate. Nažalost, takav plan postoji u tim, jer ovdje pitanje, ja nisam slučajno taj svoj rad i analizu naslovio korona, koronavirus tragovi zla. Jer to su uistinu tragovi zla koji oni sada hoće. Ali neće, u tome je cijela priča. E to je ono što neće. Neće jer postoji hipersonično oružje. Neće jer postoji obavještajne službe pravih država koje stoji na nogama, koje imaju suverenističku politiku, koji će znati odgovoriti na nju. I postoji ono što je rečeno. Mi nećemo gađati ni države, misli se narodu, tim državama, ljude, gradove, niti ćemo gađati vojsku, mi ćemo gađati naručitelje rata. I ovo, kada više nisu mogli ići, ni nuklearno, i kada mogu, oni su posegnuli za ovim sada što imamo. Da nas testiraju, da vide dokle ćemo mi biti tu svjesni, koliko će biti ljudi hrabri da to ispričaju priču, a da ne postaju teoretičari zavjere. Jer oni su praksa, ono što je rekao Toš, oni su praktično zavjeru provode. Dakle, neće ići to tako. E sad, a tu smo sada, evo, više od sat vremena pričamo o toj jednoj velikoj nevolji koja je zadesila svijet. Eto, otvaramo tu neke mogućnosti temeljem nekih indikacija koje onako poput pazne slažemo slikom, nekoliko možemo posložiti, jasno vidjeti. Dakle, neko zlo se tu dogodilo, sprema se neko zlo, nešto i pomalo i demonsko i skriveno, okultno, kako vi kažete. E sad, gdje je zlo, tu mora postati dobro. I sad zanima me šta je sa tim dobrom, dakle šta je sa tom drugom duhovnom stranom, recimo. Kako onda razumjeti u cijelom tom kontekstu priču da je odjednom iz centrale Vatikana donešena jedna čudna odluka da se više svete mise neće slaviti u zajedništu sa vjernicima, nego da će to svećenici sami. Mislim, jer to je temelj mise je koja je uspostavljena na onoj posljednjoj večeri, činite ovo meni na spomen. Dakle, jedite moje tijelo, pijte moju krv. Dakle, to su Isusove riječi. Dakle, temelj slavljenja svete mise je upravo tim sakramentima koji se na svakoj svetoj misiji stvaraju, pretvaraju i daju se ljudima. I dakle, to je jedno zajedništvo. I sad, kako razumjeti tu odluku katoličke crkve? Ne katoličke, mi smo katolička crkva i vi i ja smo katolička crkva i sve narod, nego od hjerarhije, od prelata, na čelu se oni Rima. Pa zar ta u Rimu nije blagoslivao muslimane da napuče Evropu? A islam je dva puta oružje htio da pokori kršćansku Evropu. A on poziva, noć napuče. Pa onda nije ni čudo što je to napravio. Zato sam ja na početku ove priče lijepo rekao da postoji tri razine ideje. Dakle, da se sruši Xi, Putin i Trump. Ovu dvojicu nisu. Ja vjerujem da neće ni ovoga uspjeti. Druga je razina da uništi se obrtnici, mali poduzetnici i male države. I treća je razina da se vjernici istjeraju iz crkava. Kad čovjeku oduzmeš duhovnost, onda on više nije čovjek. Čovjek je po tome jer je sveti duh, pa zato je i Krist ostavio apostolima duh sveti, sišao na njih 50 dana. Nama. Zato, kad kaže učinite meni na spomen. Pa bit naše vjere je uskrsnuće, pa zato i u ruskom jeziku se nedjelja zove vaskrsenije. Zato se zove. Jer je svaka nedjelja uskrsnuće gospodnje. Osim toga, misa postoji samo iz jedne ključne stvari. Ne samo čitanje. Još bi ja pregova izbacio čitanje iz Starog Zavjeta. Nego postoji zbog Euharistije. Toga.
tog mističnog tijela i krvi Kristove. Kad ti, i još nešto, je zajedno ovo činite moni na spomen. I ako ti spomen znači ne smiješ, Marko, prekinuti. Pa smo mi prekidali u ratu, prvi put povijesti toliko gotovo dva stoljeća, dva tisućljeća kršćanstva, odnosno katoličanstva, da se prvi put dogodi to. Pa snaga kršćana, snaga katolika, ja govorim kršćana, kad kažem kršćani, odmah da nek me prozivaju koliko god hoće, onda podrazumijevam pravoslavne i katolike. Ove reformističke crkve, to su sekte, to je unutarnja hereza, katoličanstva. Dakle, na to mislim. I zato je, dobro, koliko god to izgledalo čudno ovo što sada reći, da je oružane snage Ruske federacije došle u sjevernu Italiju, a onda gdje su imali marš? 800 km u Rim. Proučimo malo tu simboliku. Ništa nije slučajno. Dakle, ovako kako sjede u Rimu, ali ovi naši, jer je crkva hijerarhija, možemo i mi zamjeriti, ali među njima ima svećenika. Mnogi su progovorili, samo ne znaju. Pa šta se mi čudimo u našoj crkvi da nam je ovako? Pa jeste vidjeli, sad mogu reći, potres je odgovorio. Pa ih je iste, pa kad hoćete, vi ste zatvorili moje hramove, evo šta će vam hramove. Osim toga, taj u Rimu je čak govorio da treba crkva biti siromašna. Dobro, treba biti siromašna crkva. Ali kaže, možemo ići mi na polja. Pa nisam vidio da jedan šator sada podignut ni ispred crkve Svetog Petra u Rimu, niti bilo koje naše sada crkve, pa da mi idemo zajedno se klanjati. Zašto se mi ne bi klanjali dva metra jedan od drugoga? Ono, onako kao što su na cesti napravili negdje u Dalmaciji dolje. U cisti prvo ili negdje tamo se napravo. Zašto? Zato jer je molitva zajednička, ovo naglaske, zajednička molitva kršćana je snaga kršćana. Klanjanje pred presvetim, to je ta Euharistija, je snaga kršćana. Kako ćeš ti bez duha? Kako ćeš ti bez vjere? Gdje ćeš tići? U šta ćeš se pretvoriti? Što to treba spriječiti? Pa na kraju krajeva oni idu izravno sa tim proti Krista, oni idu proti Krista, a na njega se pozivaju. Pa zar Krist nije išao među gubavce? Išao pre su njih, jer on bješao od njih. Nek se ugledaju, ima još sveta i svetica, ja ću samo uzeti jedan za primjer. Majku Tereziju. Ne. Jer ona išla među bolesne. I to svih mogućih bolesti, svih mogućih zaraza u Indiji, tamo u Kalkute, već gdje je hodila svetica. A oni, konformizam, cool, bjelokosne sjede, ova na kaptol gore. A onda mu križ padne ispred sobe uzoritog kardinala, govorim da. U titulu, nije mogao izići van. Je li moguće to gledati? Apsolutno. Izvan te simbolike? Ne može se gledati. Mislim, može se gledati, može sad reći pa to je sad nategnuto i tako dalje. Onda se, zamisli na šta su njih natjerali, da veli kaže, evo vidite, to praktično ispada dobro što smo mi to rekli, jer onda da su bili crkve, onda bi bilo više nastradali. Pa nije se to dogodilo, nego zbog toga što vi bolest zlorabite, koja uopće nije provjerena, koja je medijski napuhana do nebesa, da se izrazi, da zatvorite crkvu. Obrnuto to treba gledati. Kod nas, zašto? Jer sve su ovi izokrili na mozgove. Jer njihova matrica, te okultne oligarhije, da sve izokrenu. Laž. Ne istina, nego laž. Matematika je to n na minus prvu. 1 kroz n. Znači se okreni. Inače, originalno, odnosno napisane Orwellove riječi, odnosno ove rečenice koje su bili na to piramidalnom znanju njegovoga, to je u Londonu inače on zamislio, je pisalo rat je mir. Pisalo je sloboda je robstvo. Neznanje je moć. Ali smisao je rečenica kad se čitaju obrnuto, ja sam sad ovdje napisao i načitao obrnuto. Znači, ista je milo. Dakle, zavisi se tu igru riječima, da ti čitaš s jedne i s druge strane, u biti je isto. A što se događa? Dakle, oni prave inverziju, izokrenu. I onda vi ne vidite. Stvari je vrlo lako rješavati. Vratite. Vratite, Gospodo, da se molimo, bit će narod zdraviji. Nećemo padati. Sad zamislite, ne možemo... Može u kuću moliti, ali nije to isto.
Ni, zamisli ti dokle su oni došli da oni nama virtualno sad daje, kao to veliki napredak, sjediš u kući, ima, ne znam, iz ove crkve, nema tamo nikoga, jedan svećenik, jedan možda tamo što mu pjeva ili dodaje, ovaj, ministrira, bio sam ministrant još u Latinskoj. Gledao sam te prijenosi, to bude tamo jedna ili dvije starije žene. Da, starije žene. Gdje je pomalo grotesno? Pa to je izrugivanje. Pa to je, jeste, upravo Marko, uzeli ste mi riječ iz usta. Smijavanje. To je smijavanje Euharistije. Pa nije... Prazna crkva. Nije, pa nije to napravljeno samo za njih, ne za sebe. Pa di je njima ozdravljenje bolesnih? Di je njima ozdravljenje bolesnih? Pa Krist je rekao bolesno ozdravljivao. Pa di ste vi? Pa i u crkvu kad dođe čovjek se duhom izdigne, imunitet mu naraste. Zato je Duh Sveti koji te veže sa nebo. Oni nama prekinuli, oni nama prekinuli vezu sa nebo. A onda nas još više zatvorili. A na to pristale ti. I recimo u Hrvatskoj, kod nas, više ti nemaš svećenika da nešto kaže. Inače je bila, da namjer ovoga u Rimu, da povuče kardinala. I da neko drugi treba doći na čelo Zagrebačke biskupije. Vjerojatno je to od ova dva što ću ih reći. Kutleša, onaj ne znaš ni šta je porečko-pulski biskup, ili onaj dole liberal, što se na svakim medijima, Jutarnjem lista i ostaloga, Uzinić. Vjerojatno neko od njih ga treba doći, pa valjda će ovo sad zaustaviti, ne znam, vidit ćemo što će biti. Nema se će nikako i nešto znači duhovno i ostalo. Karizmatika, što god bi mislili, sve ovoga suce nema nigdje. Ste ga vi vidjeli, nema nigdje. Drugi, kad je progovorio nešto, odmah su ga makli, to dažda je ga poslali u Filipine, pa su ga sada vratili ovdje i komandirujuće Isusovice, onoga što je spriječavao na Markovom trgu, da policajci ne tuku i uhićuju hrvatske branitelje. I treći profesor bio je dekan Bogoslovnog fakulteta, veliki teolog, duhovni, Tonči Matulić. Nema nikak. Nema nikak. Ima svećenika, kao recimo onaj svećenik, ja ga znam, iz Livna, koji je jasno rekao, progovorio. Ima ih još drugi, ali to su vrlo malo. Ne mogu, jer njima je zabranjeno. Sve je kontrola misli. Sve. A crkva na to pristala. Ba zašto onda molu ozdravljenje bolesnih? Ba nek prestaje onda moliti litaniju gdje tamo kažu ozdravljenje bolesnih. Komunisti su za svoje vladavine tih, ne znam koliko, 70-80 godina, iz petnih žila se trudili da istiraju vjernike iz crkava. I nisu uspjeli. Nisu uspjeli. Silom, kundakom, kaznom, prijetnjama i tako dalje. A ovdje je, evo, se dogodilo to gotovo preko noći, u nekakvih mjesec dana, da je donešena odluka na vrhu katoličke hijerarhije, takva jedna nevjerojatna odluka. I sad nije mi jasno, zapravo, kakav, znači, mi zapravo ne znamo kakav učinak ta jedna duhovna snaga, ta jedna molitva koja je cijelo vrijeme u hrvatskom narodu 2000 godina, odnosno od krštenja, od 7. stoljeća, ne, je prisutna i ona je kao jedan temeljni taj nekakav vezivno tkivo koje je tu konstrukciju držalo, ne, postojala. I sad kad se to odjednom izvuče, to slavljenje, naravno ljudi će u svojim domovima, ali to je, ko što ste sami rekli, nema tu snagu kao zajednička molitva uz sakramente koje se na svetoj misi stvaraju, dakle te pretvorbe i onda konzumiraju. Što zapravo znači za hrvatski narod, a zapravo na taj način da cijeli kršćanski svijet, katolički prije svega i pravoslavni, ako oni neće moći redovito, barem jednom tjedno, otići na pričest ili na tu zajedničku molitvu, šta će se dogoditi onda? Mi zapravo sada ulazimo u jedan duhovni eksperiment za koji nemamo ono, znate ono Isusovu misao iz Novog Zavjeta, ništa novo pod kapom nebeskom. Baš sam ono razmišljao o tome, da li postoji takav slučaj u povijesti negdje zapisan u Bibliji? Ne, ne mogu tvrditi, mislim, to trebalo je stvarno istraživanje da bi vidio da li to postoji u 2000 godina povijesti. Ali u odnosu na katolike, u pravoslavnosti sad tu u prednosti. Ruske crkve su otvorene. Da, točno. Duhovna snaga Rusije, tu sam napisao, će biti, odnosno Rusija će dizati na ljestvici geopolitičke moći onom brzinom koje bude osvješćivala svoj pravoslavni identitet, kršćanski identitet. Dobro, i ostale pravoslavne crkve,
ne zatvaraju svoje hramove. To radi samo katolici. Opet, razlika iz pravoslavlja katolicizma, odnosno sama govorio, jer je univerzalna, ima stijenu Kristovu, dakle, koji ostaje Petar, Kristo ostaje Petar, ovaj, u Rimu, ovaj, a ovi su ima autokefalne, pa tako da je ona svaka crkva njih autokefalna samostalna za sebe. Ovaj, evo, recimo, tu su oni na neki način sada u ovome trenutku u prednosti. Naravno, da čovjek ne može, čovjek je duhovno biće. Ovo po treći put večeras u emisiji govorim. Ne može. Pa i ateist je vjernik na neki način. On vjeruje da Boga nema. Znači i on je vjernik. Mi imamo to da je naša vjera, obznanjena vjera. To je naša vjera. Pa sve što ima u kulturi, u znanosti, sve je poteklo iz kršćanstva. Sve. Evropa se je digla na nebeske visine u svakom području. Sva znanost, ovi koji ne znaju, sva znanost je nastala unutar crkve. Pismenost. Ovaj svetac, evo i ovom ću priliku reći, ovaj svetac, ovome se mi trebamo krenuti. Sveti Benedikt. 600. stoljeće. Monte Cassino. Pa su ga ovi okultisti išli razoriti u Drugom svjetskom ratu. Ništa nije slučajno. A se razorili se okolo, a jedino je njegovo ostalo crkvu. Svjetoga Benedikta. A što je on rekao? Ora et labora et studija. Čak i ovo et studija izbacili su. Pa moli i rade. Ali je treba reći i uči. Dakle, to je rekao Sveti Benedikt. U istinu, sad se mi moramo vratiti tim vremenima. Bez duhovnosti nećemo opstati. Mi nismo pobjedili u Domovinskom ratu snagom oružja, nego smo pobjedili snagom duha, svoje vjere. Imao je pušku, naš branitelj, ali je imao i krunicu sa sobom. E to isto sada treba. A to nam ko uskrati? Zajedničku, ponovo, zajedničku, uklašimo taj, koji su tamo sjeli u Rimu, koji sjede i sada. I onda se vrati. Prema tome, vremena duhovnosti će ponovo doći. I Evropa će iskristi. Pa lijepo nam je rekao veliki papa, danas svetac, imam Pavao II, Evropa da bi se spasila. Ponovo otvori vrata Kristu. Eto ga. Prema tome, dajte otvorite crkve, bit će svima lakše. Pozovite ljude na molitvu. Pozovite zajedničko. Stajat ćemo svi. Ako treba cijelu ulicu, nek zatvori policija, pa svaki od nas nek stoji 2 metra. Veliki megafon danas ima, pa nek se moli, ali nek je zajedničko. Palo mi na pamet kada je bila jedna slična situacija, naime za vrijeme Otomanskog carstva, kako su se te mijenjale dakle, pozicije koje, gdje upravljao kojim dijelom. Mislim da je bilo pravilo da katolici, ako bi pobjegli pred turskom najezdom u pravoslavno selo, da su smogli, da je bila preporuka da idu u pravoslavnu crkvu na obred. I obrnuto, pravoslavni su mogli u katoličku crkvu i priznavali su sakramenti, ispovjedi, vjenčanje i tako dalje. Mislim da je to još uvijek i danas aktualno. Samo će zajedno, lijevo i desno pustio krilo. Događali se, je li onda zapravo sada situacija, jesu li sad Hrvati u toj situaciji, da ako neće biti te katoličke emisije, da će morati tražiti onda tamo gdje se onda idu pravoslavce. Dobro, kod nas u Hrvata ima malo drugačiji kontekst, da, politički se ostalo, osim toga, razlikujemo pravoslavlje i pravoslavlje. Nije rusko pravoslavlje isto što i srpsko. Srbi nisu baš u nekom pravoslavlju, imaju ideologiju, zvao se svetosavlje, to je nešto drugo. To je geopolitika velikosrpska. Dakle, da moramo im ostati. Ali, recimo, već kad ste to spomenuli, pa znano je to, jer je pravoslavlje u Otomanskom carstvu bila priznata vjera. Katolici ne, su bili kauri, danak u krvi. Preto oni su bili normalni, crkva priznata. I sad da bi, a kako su Turci išli potući, dakle, a jedino tako možeš, ako prijeđeš na islam, bilo ti uvjet. Zato te ovo Bosna i Hercegovina bila bogumilska, krivovjere ih razorila, pa su Hrvati, to su geneski Hrvati, Bosna i Hercegovina, Hrvatska djedovina, Hrvatsko kraljestvo. I imamo pravo i danas na Hrvatsko kraljestvo, zbog Katarine Kotromaničko-Osačke, zadnje kraljice, koja je zaviještila Bosnu i Hercegovinu, da rimski papa,
može imenovati kad dođe vrijeme za to bosanskog kralja ili kraljicu, muško ili žensko. A reći, već to spominju, Istočna Hercegovina. Pa Istočna Hercegovina i Zapadna su ista predsmena, tamo pravoslavni, ovdje katolici. Pa zato po tom papnom dekretu kojeg ste spomenuli je bilo da bi se sačuvalo da ne idu na islam. Pa su rekli, priješte vi na pravoslavlje, jer je pravoslavlje službena vjera Otomanskog carstva, pa ćemo sad to začuvati, samo sačuvajte, braćo, svoj križ, odnosno svoj krst. To je to. A naravno, poslije dolazi ideologija velikosrpska, onda sve pravoslavne proglase Srbima. To je posebna priča. Ali recimo, vratimo se već kad ovako slobodno razgovaram, već malo opušteno. Pa doći će zajedno pravoslavni katolici, lijevo i desno plućno krilo, o kojem je govorio svetac Ivan Pavao II. Nema to što se Europu može spasiti. Znači, a mislim, već kad je to priča, moram ispričati jer je zanimljiva. Recimo, najveća svetinja pravoslavne Rusije, Gospa Kazanska, Oktobarska revolucija, okultna oligarhija, učinila da sruši pravoslavlje majčice Rusije, za time da Rusija nestane, instalira ideologiju bezbožstva, komunizam. I ona je nestala, i 60 je nekoliko godina, nije znalo, mislio da je nestala u Oktobarskoj revoluciji, jer je 1917. je nema. Međutim, tu je Gospu Kazansku spasila, tako da kažem, obavještajna služba Vatikana. I ona je pohranjena, nije se znalo gdje, mislim, su uništena i gotovo. I Ivan Pavao II. Imaju namjeru vratiti, prvo je obznanjeno da je ona sačuvana, što je bilo iznenađenje, i Bogu hvala da je tako, to je veliko djelo, možda toga ne bi bilo, danas ni Rusije ovako, i da vrati, međutim, i Rusko pravoslavnu crkvu ima svašta, i neće oni, jer je on Poljak, znamo odnos Poljaka i Rusa. E, a kad je došao Njemac, dakle Benedikt XVI, onda je ona vraćena. Ali je zanimljivost te priče, kad je ona na putu, kad je spašena 1917. godine, da bi došla u Vatikan, dva tjedna bila na Zagrebačkom kapitolu. Mislim, što hoće reći u tom simboličnom smislu, da možda smo mi baš moguće Hrvati, budimo taj most. A možemo i geopolitički, odnosno geostrateški, kuće crta Moskva, Rimpon, da vidimo. Osim toga, mi smo ante morales christianitatis. Mi smo sa druge strane Rima, odnosno Jadranskog mora, a od nas, pa kad povučete ovu crtu direktisu put svile, katolička, govorim katoličko, jedina katolička zemlja su tek na kraju Filipina. E to smo mi veze. Ono što se stoji, to su nedokučivu se puti gospodnji. I zato nemojmo da nas obeshrabri, a mislim da ova misija nije, naprotiv, ne obeshrabri ovo što nas hoće učiniti. Ne dozvolimo da učinimo, da nam mira učine rat. Ne dozvolimo da nam slobodu pretvore u ropstvo, a učinili su. Ne dozvolimo da neznanje nas tuku i čine nas bedacima, da se izrazim jezikom našeg lijepoga Hrvatskog Zagorja. Da postanemo svi bedaci. Nemojmo to dozvoliti, jer Bog, ali nećemo, ako sačuvamo svoju katoličku vjeru. Govorim za Hrvate sad. Odnosno, Evropa ako sačuva kršćanstvo. To je put koji ima, koji se vrati. Ovo su vremena izazova. Velikih biblijskih izazova. Odnosno, koje se može čitati u Bibliji. Mi sad živimo biblijska vremena. Biblijska vremena ove godine 2020. poslije Krista. Da, bilo je tih razdoblja u Starom Zavjetu, mislim da se opisuje kada je narod potpuno zapostavio svoje, prestao je služiti, dakle, vjeru na način kako je to bilo. Vjeru otaca. Otaca, dakle, po Mojsijevim zakonima, babilonsko ropstvo, recimo. I onda je, šta se dogodilo s narodom? Narod je postao rob. Zapravo, nama ponavlja upravo ta slika da nam se stvaraju preduvjeti da ponovo postanemo robovi. Već ste, kad ste spomenuli babilonsko ropstvo, prorok Jeremija, meni najdraži prorok, pa on je plakao.
Jeruzaleme, Jeruzaleme, propast tvoje u tebi samome. I poslije toga nisu slušali još ga. Jeli, zato, i gdje su završili? U babilonskom ropstvu. I koliko su bili? 400 i koliko godina. Da. E, nek nauče, ako već čitaju Bibliju, ako je imaju na svojim noćnim ormanićima ili negdje u bibliotekama, nek uzmu, pa nek malo prilistaju. E, ali, ti, recimo, kad je bila pogibelj rata domovinskog, vi morate imati državnika, a državnik je bio Tuđman. A molim se, ne možeš stvoriti ako nemaš ni duhovnog oca. Bio je drugi Franjo, sada sluga Božji. A vidi danas što imamo. Isto jednog Franja. Ja neću govoriti ni imena i osta. Što imamo danas? E, onda se nemojmo čuditi što nam se događa ovo što nam se događa. Da, možda su to ipak malo preveliki izazovi za sadašnju garnituru koja vodi katoličkom crkvom, ali tko zna, valjda će kroz, možda neće ni to potrati, valjda će se iz takve situacije pojaviti neki ono, ljudi koji će Ono što se govori, to je točno, da učivi se puti gospodi. Možda nas gospodi skušava u ovome da vidimo koliko smo mi u vjeru. Dok ne dođe, svi se u ovom gospodi, konformizmu, to je jedno strašno. Dakle, konformizmu, još to mora to gledatelji znati. Konformizam je koketiranje sa zlom. Pristajanje na zlo. To je konformizma. A svi smo postali konformistički. Misli da će to biti tako ići. A to je dijelo Satone. Kad te uvede u konformizam, on te uveo u svoju igru. I ti igraš po njegovu. E, a onda će on reći, e, dobro, kad si ti dovoljno se zaigraje, sad ću ja tebe. I to se danas... Prema tome, izazova je bilo, izazova će biti. Možda još teži. Ja sam napomenuo što može biti teži. H5N1 mutiran. Napravljen na tvorovima evropskim, koji su domaćeni, zvani fenetke. E, da nam se to ne bi dogodilo, vratimo se. Vratimo se ono što jeste. Vratimo kršćanski katolički entitet. Pa onda ćemo u istinu svakoga svoga susjeda gledati i ljubiti kao ono što piše bližnjega svoga. Ali gdje smo mi? Više otužili se svi. Stvorili nam lažne bogove. Stvorili nam ove bezbožne naprave, te crne kutije. Sve nosimo u to, buljimo, više nikoga ne gleda. Osim toga, stvorili su nam ispravne zabave. Pogledajte šta na tim kratkovidnicama ima, kakva je to zabava. To je užas jedan. I na kraju krajeva stvorili su nam lažne bogove. Bili da su oni zvali pjevači ili bili da su oni zvali nekakvi sportaši. To su lažni bogovi. A to su bili... to su lažni bogovi. Je zabava, ali zabava ne takva da zabava postaje sama sebi svrha. Znate kakav su oni imali status u srednjem vijeku? Oni su bili dvorske lude. Lude, tako je. Bili su zabavljači, komedijaši su izvali. Recite za kraj, šta mislite, dakle, sve ovo što se događa? Dakle, ko znate oni neki filmovi, oni neki katastrofični, neki virusi, pa se ljudi pretvaraju, ne znam šta, oboljevaju, padaju, mrtvi, ono, zombi, svašta, ne? A zapravo, jednom, na neki način, principijalno, dobro, nije tako, ali mi kao da živimo u takvoj jednoj situaciji, jer zapravo promjena svijeta je krenula, ne? Htjeli mi, ne htjeli, ali to je krenulo. Ne, ona je tu. I ovo na vidiku, ovo sigurno neće završiti za mjesec ili dva dana. Ne? Tu nije na vidiku tako brzo kraj. Dakle, kako će ovo utjecati na društvo, kako će to na čovjeka, na svijest, na inteligenciju, na duhovnost, na međuljudske odnose? Mi smo natjerani, nas se je natjeralo da se izoliramo, a čovjek je društveno biće. Znači, mi smo natjerani da idemo protiv vlastite biti. Ne? Točno, a to samo može varko biti dijelo Sotone. Zlo. Zato sam ja rekao, naslovio koronavirus, crtica, tragovi zla. Dakle, prvo čovjek mora poći od sebe. Vrati ono što jesu. Upitati, i to nije ona tek tako da se kaže, što ja mogu učiniti? Hoću li ja pristati da od mene prave bedak? Hoću li ja pognuti glavu i čekati sutra, jer to je njihov cilj, da me udijele komadić onoga kruha tvrdoga ili nekakvu polutrulu jabuku. Ili ću ja ići u duhovnom smislu obratiti vinograd gospodnji. Dakle, dignuti svoju vjeru. Biblijski rečeno. Hoću li obratiti svoj pravi vrt? Pa dolazi će vremena da ćemo mi morati sami saditi.
100 metara četvornih, 500 metara kao imaš, to će biti već odlično, u Rusiji će imati možda i hektar i više, pa će biti u prednosti pred nama. Rati svoga truda. Ne prepusti se drugome. A onda, ne da, ne ovo, čak išlo dotle, zamislite vi, koje je to monstruozno da se ovaj koronavirus širi samo novčanicama, papirnatim. Ne ovim ček karticama, ne tim. Ne ni ovim kovanicama, nego papirnatim. Zašto? Zato ne hoće usjeti sav novac, jer nema novca i opljačkati. To je za cijela između ostaloga. Evo na kraju to mogu i to reći što nije cilj. Dakle, to je jedan dio. Drugo, mora se sačuvati identiteti. Oni idu poništavanje svih sada identiteta, uram, to je njihov cilj, a vidimo kako se zatvaranjem država i svaka država, svaki narod, polako bude sam sebe, što jest, kad se postavljam sam sebe, a imaš onoga gore, onda ti možeš činiti dobro. Jer je pitanju dobro. Tako se pobjeđuje zlo. Zlo se ne pobjeđuje većim zlom. Zlo se pobjeđuje dobrom. A dobro je, u svakom čovjeku postoji dobro. Samo je pitanje, je li to zlo u njemu prevladalo to dobro? Ili će u njemu prevladati to dobro na zlim? To je pitanje. A to bez Boga ne ide. To bez vjere ne ide. I sad su došla ta vremena preispitivanjima. Zato je, možemo ovako reći, ovo iskušenje i za crkvu. Sad vidimo koju je crkvu. Sad, mislim, hierarhijska, na hierarhijsku crkvu. Sad vidimo ko su, od njih damo kakvi su političari, mi znamo i ostalog. Iz ovoga se sada vidi da nisu te nekakve koji ti nudi sve i svašta da možeš činiti šta god hoćeš, kako god hoćeš. U kojem je zamisliti koji je to monstruozni plan. Da otac, više otac i majka nisu otac i majka, muž i žena, nisu muž i žena. Sve to prestrašno. Pa kada je ta civilizacija možda? Pa takve su imali. Takva civilizacija je bila u Sodom i Gomori, pa znamo kako je završila u Sumporu. Takva civilizacija bila rimska, pa znamo kako je Rim završio. I ovaj završava isto kao što je završavao, kao što je završio stari Rim. I na Rimu se uzdigao. Na stijeni čvrstoj. Uzdigao je i krenuo s ovim. Samostanski život. Pa vraća se, mora se svećenici vratiti samostanskom životu. Zar ovako sjeti onda se baviti nekretninama kao svaki drugi mešetari? E, ne može to tako. To nije ta crkva Kristova. Ali je to sve, bit će, ostaće naraštaj. Ostaće onih. Recimo, neće čak u konačnici neće određivati broj ljudi, broj populacije nekog naroda. Ne, nego onih koji budu sačuvali svoj identitet u ovim vremenima. Zato, amo, ponovo, svak svoje koji ima, obrađuje moje hrvatske narode, ima Hrvatska je Bogom dana zemlja. Ovo je idealna prilika, ako se sada donose zakone, donosi. I ovo bi bilo za kraj i moja poruka, samo oni nemaju snage za to, oni to ne uopće to razumiju. Hrvatsku proglasiti cijelu ekološkim dobrom, hoće reći nacionalnim parkom, i da ta sve zemlja, polja, rijeke, more, planine, šume, to je najljepši kutak zemlje bude nas, Hrvata, i svih državljana ove lijepe države. I naravno da ispovijedamo svoju vjeru. Mi katolici, katoličku, pravoslavni, muslimani mogu svoju, ali dobro, muslimani su nešto drugo. I to je ono što trebamo biti. A ne na ovakav način. I Hrvatska ima, hrvatski narod ima. Ako smo mogli pobijediti u Domovinskom ratu, kod toga odnosa snaga, zašto je veličina Vukovara, to ljudi? Pa jedna veličina u odnosu snaga. Vukovar odnosno snaga je bilo 250 naprema 1 u ljudstvu. U tehnici se odnos snaga ne može ni postaviti, jer ga ne može. A pobjediš. Sačuvaš je 3 mjeseca taj grad. A onda i mi u odnosu snaga u operaciji Oluja, kad se bilo odnos snaga ne u ljudstvu, bila je 3,1 naprema 1, odnosno u tehnici oružja nešto smo imali više u tehnici. Pobjedili smo. Zašto? Snaga morala. Svi spremni ići u napad. Danas niko nije spreman u napad ići. Svi pognuli glave, stavili one brnjice i jedan drugoga 3 ili 5 metara, niko nikome ne pruži ruku.
A što je, znate se zašto znači ispružena ruka? Znači mir, da ne nosi ništa unutra. Otvoreno, to je mir, ruka, to je mir. Da. Nemam oružje, nema otrov, nema ništa, to je zato. Eto tako, taj su nam svijet vrednota su nam uništili. Uništili nam, počeš od Francuske revolucije, a sada u militantnom liberalizmu doveli ga do kraja. Ovo je kraj. Ili će nas nestati, ili će nas biti. Ja sam siguran da će nas biti. Nas Hrvata svakako. Tu ćemo sad završiti ovaj razgovor. Imamo još tu par pitanja za pretplatnike Patreona, ali to ćemo nakon odjave emisije snimiti. Posebno, gospodine Domazet, hvala lijepo na gostovanju. Hvala i vama na poziv. Evo, dragi prijatelji, toliko u ovom podcastu. Dakle, ne bojte se, sva ova iskušenja su vremena bistrenja, a bistrenje je put do istine, a istina će nas osloboditi. Kako bilo, vidimo se za malo više od 24 sata.